Električna energija. Tiha, ali važna snaga koja pokreće suvremeni svijet. Snaga bez koje je život na našem planetu nezamisliv. Pritiskom na prekidač pretvaramo noć u dan. Mijenjamo svijet, olakšavamo život. Končar je dio toga svijeta energije. Voda, vjetar, sunce, energija, hidroelektrane, vjetroelektrane i druga postrojenja za proizvodnju električne energije. Od njih kreće putovanje, opremom za prijenos i distribuciju električne energije do potrošača, u svakom trenutku i svakoj sredini. Samo sigurna i pouzdana oprema omogućuje normalan život na našem planetu. Proizvodi Končar ugrađeni su u energetske sustave na svim kontinentima. Brz i siguran prijevoz ljudi i proizvoda jedan je od važnijih zahtjeva naše stvarnosti. Moderna, udobna i pouzdana vozila za gradski, prigradski i regionalni prijevoz rezultat su vlastitog razvoja i proizvodnje Končara uz primjenu suvremenih tehnologija i rješenja. Niskopodni tramvaj, elektromotorni vlak, pouzdane lokomotive i zadovoljni korisnici javnog prijevoza. Nema mnogo proizvođača takvih proizvoda u svijetu, a Končar je jedan od njih. Osluškujući potrebe tržišta i napredne trendove razvoja u svijetu, Končar primjenjuje informatička i komunikacijska rješenja u energetici, transportu, industriji, poslovanju i svakodnevnom životu. Najsloženiji informatički sustavi godinama su pomno razvijani i danas su postali sastavni dio procesa proizvodnje i poslovanja u svim segmentima. Končar je svoje proizvode isporučio u više od 100 zemalja svijeta. Svoju tržišnu nišu našao je u proizvodima vlastitog razvoja i po mjeri kupaca na svim kontinentima. 9 desetljeća istraživanja, razvoja, proizvodnje. Više od 4000 zaposlenih danas nastavlja bogatu tradiciju stvaranja novih proizvoda i vlastitih rješenja. Znanje, vještine, iskustvo, neprekidno usavršavanje i timski rad krasi ljude koji s ponosom nose ime Končarevci. Končar kvalitetu dokazuje certifikatima, ali prije svega povjerenjem kupaca i korisnika. Briga o izvrsnosti, kvaliteti, radnicima i sigurnim uvjetima rada, zaštiti okoliša i svim dionicima, te stalna suradnja s društvenom zajednicom prioriteti su Končara. Društveno odgovorno poslovanje ugrađeno je u sve faze poslovnih procesa. I nakon 90 godina imamo viziju za daljnji razvoj, još bolje proizvode i rješenja, te nove izazove. Končar. Tradicija, znanje, odgovornost.